Pozdrav Nokia ljubci, Marin ovdje s Nokia Mobloga. Evo javljamo se direktno iz događaja koji je HMD organizirao u Beču. Ovdje imamo jedno malo druženje sa Nokiom 1 koja je, dakle, osnovni uređaj, početak. Rekli smo da dolazi sa Android Go verzijom sustava koja u biti donosi poboljšanja za rad ovih uređaja sa 1 GB radne memorije. Dakle, stvarno smišan jedan uređaj, lijepo čvrsto napravljen, izdizajniran. Njegova u biti posebnost je u tome što će se maske moći vrlo jednostavno skidati, a onda to možda zanima one koji vole izvaditi bateriju. Jel? Kamera nije posebno moćna, ali opet će biti dovoljna za prenošenje informacija. Jel? Dakle, možemo ga nazvati kao nekakvim klasičnim mobilnim uređajem iz dobrih starih Nokia dana, jel? Kad su imali vrlo jednostavnu svrhu, a to je spojiti ljude. Dakle, Nokia 1, polikarbonat, vrlo jedan dobar zaslon, vidljiv, malo isprane boje, ali s obzirom na klasu mislim da će služiti svrsi. Pozdrav!